Ono što je zajednički zaključak je briga o svih 900 zaposlenika Aluminija i to je prvenstvena briga svih nas, počev od politike, predstavnika vlade, nas nadzornog odbora, uprave i sindikata. Znači prvenstvena briga kako riješiti, ne bih rekao zbrinuti, nego kako riješiti zaposlenike na način u biti da budu adekvatno zbrinuti, oni koji ne bi trenutno bili angažirani, oni koji bi u biti da se pokuša osigurati posao kako da zarađuju i da Aluminij živi. Ono što nam je dobra vijest od petka je vlada je donijela odluku o nastavku poslovanja Aluminija u okviru financijske konsolidacije, tako da je produženo još za 6 narednih mjeseci. To je nešto što daje prostor nama svima u Aluminiju i oko Aluminija koji se bavimo ovom tematikom, da poduzeće i dalje može živjeti u narednom periodu neopterećeno nekim brigama, da će neko blokirati račun i da će pokrenuti stečaj, ne znam ja što drugo, radi neplaćanja. Znači, dobili smo još neki dodatni prostor i vrijeme u kome možemo pokušavati pronalaziti način kako Aluminij da opstane. Ono što smo donijeli, ako mogu reći, na temelju analize koja je urađena preko vikenda, vezano za nastavak proizvodnje i oživljavanje dijela proizvodnje u, rekao bih, jednom kontinuitetu, a to je prvo da krenemo sa ljevaonicom, urađena analiza, urađene su određene procjene, izračuni, znači da je moguće nastaviti u nekom vrlo kratkom roku da ljevaonica pođe raditi. Trenutno se rade analize za anode i za elektrolizu. Ljevaonica bi se jako brzo mogla osposobiti, a poslije ljevaonice rade se sad trenutno analize za anode. Znači, te anode o kojima sam ja pričao često, nekada davno su izložene nekim firmama, recimo Podgorici. I ti kalupi u anodama se mogu mijenjati i proizvoditi prema tim elektrolizama koje žele da kupe te anode. Znači, prva je ljevaonica, anode su još u analizi, a uz analizu anoda doće do čišćenja dijelova elektrolize. Znači, to je srž današnjeg sastanka.